Pozornicom kazališno-koncertne dvorane zavladali su prvo najmanji. Najmlađa među njima tek je 2,5 godine. Svog prvog nastupa prisjeća se danas i Valentina, koja u Leptirić ima već 10 godina. Kad sam prvi put imala 3-4 godine, tad sam stala na pozorničke daske. To je bilo, znači imala sam tremu i bilo je svakako i smiješno. Izgledala sam kako